Ovo je, nažalost, još po ne znam koji put igra sa najosjetljivijim pitanjem, to je sa našim nestalim, jer očito nakon Vučićkovog dolaska koji mu omogućio HDZ i Andrej Plenković, sad se traži izlazna karta. Ta karta je, nažalost, ne bi smjela biti opet uvlačenje naših nestalih iz Domovinskog rata. I ovo nije po prvi put. Za vrijeme Kolinde, kada je prostrla tapet crveni Aleksandru Vučiću, početniku vojvode četnika Šešelja, tada je rečeno da će biti dostavljena dokumentacija i popis nestalih. Svi se sjećamo tih scena, kamerala je dva sata stala na svim televizijama na tom dokumentacijom, u biti nije bilo ni z od nestalih. Ni Vukovarska bolnica, ni ostali popisi koji imaju od nestalih. I ovo je jedan sramotan spin, a to potvrđuje da je još prije 2016. za vrijeme Oreškovićeve vlade donesena odluka da 4 puta godišnje ministarstvo pravosuđa sa ostalim ministarstvima, to jest ministarstvo vanjskih poslova sa ostalim ministarstvima, prati Srbiju u ovim svojim postupcima oko nestalih i ostalim postupcima. I o tome su morali jednom godišnje informirati predsjednika Republike. Niti ja imam informaciju, mislim da nisu informirali, kako bi zaustavili otvaranje poglavlja Srbiji. Srbija otvara poglavlja za ulazak u Evropsku uniju, a Hrvatska se izruguje. Ovo je samo bilo maska za ona loš potez, katastrofalan, sramotan, ciničan potez Andreja Plenkovića, pozivu Aleksandra Vučića, koji je u sred Dubrovnika negirao, znači koji je u biti negirao velikosrpsku agresiju. I time ponizio sve što treba poniziti, u biti izruga se s Andrejom Plenkovićem i hrvatskim narodom. Tako da je ovaj spin, nažalost, sa oni najosjetljiviji, a to je sa nestalim iz Domovinskog rata. To je to. Hvala. Marić.